Moje ime je Daniel Krizmanić. Želim danas podijeliti s vama svoju priču. Budući da evo živim u ovome gradu Požegi, doista pun ljepote prirode, puno onoga svega što nudi ovaj grad. Želim danas podijeliti priču o tome kako je Bog promijenio moj život, te u konačnosti zašto sam ja ovdje. Moj život inače ovdje u Požegi je doista pun aktivnosti. Jednako tako u svoje slobodno vrijeme volim čitati knjige, svirati gitaru, provoditi vrijeme sa svojom obitelji. Volim jednako tako i sport, što mi je jedna posebna glad kad igram nogome sa svojim dečkima svake srijede. I doista uživam ovdje biti u ovome gradu. Moj život počinje 1988. godine kada sam se rodio u još tadašnjoj Jugoslaviji, jedan mali grad Pančevo, blizu Beograda. I prvih 11 godina, budući da sam tamo boravio sa svojim roditeljima, većinom moj život se odvijao tako što sam odgajan u kršćanskoj obitelji. Bio sam jednostavno pod utjecajem kršćanskih vrijednosti, svake nedelje išao u crkvu, slušao poruke iz Božje riječi, bio uključen na svim mogućim duhovnim aktivnostima. Nakon 11 godina, točnije 1999. kada je NATO bombardirao Srbiju, moji roditelji su odlučili preseliti u Mađarsku. Otišli smo tamo sa nadom, vjerujući u jedan izbjeglički kamp da ćemo uskoro ili brzo otići u Kanadu živjeti. Ali, nažalost, proveli smo tamo 3 godine u jednom izbjegličkom kampu u Mađarskoj i na kraju su nas odbili, nisu nam dali vizu za Kanadu. Ono što smo odlučili na kraju, to jeste moji roditelji su odlučili vratiti se u Hrvatsku, odakle su zapravo oni sami rodom, a to jeste jedno malo mjesto Cerna, blizu Vinkovaca. U tih mojih prvih 17 godina života, doista moj život je bio više načinom da sam živio 2 različita života. Jedan način, ideš u crkvu, slušaš duhovnu poruku, slušaš poruke iz Biblije, o vjeri, kako živjeti za Boga. Dok s druge strane ja sam živio jedan licemjeran život. Ideš jedne strane u crkvu, s druge strane opet živiš sa društvom, provodiš sve što oni radili, sve to sam radio ja. Jednostavno, ako želiš biti in u svojemu društvu, ako gledaju oni pornografiju, ako puše, ako rade bilo kakve stvari, jednostavno moraš biti in i biti sa njima. Koliko god da sam ja danas i tada slušao i razumio, to jeste slušao poruku iz Biblije, kao što kaže jasno Biblija da Rimljanima 3.23, da smo sagriješili, lišeni Božje slave i da kazan za grijeh je smrt. Doista, sve jedno, ja sam sebe smatrao dobrom osobom. Ja sam se htio jednako tako sam promijeniti i biti boljom, ali to jednostavno nije išlo. Upravo zato što sam bio grešnik. Bio sam izgubljen, ali u jednom periodu moga života, kada sam osjećao jednu samoću, budući da sam imao različite probleme u vezi školovanja, budući da sam živio u Srbiji, pa u Mađarskoj, pa onda došao u Hrvatsku, 2003. bilo je komplikacije u vezi mojeg školovanja, osnovne škole pa srednje. Jedan period, i to je baš u 17. godini života, kada sam ja stvarno osjećao jednu određenu prazninu u svom srcu. Koliko god sam se trudio i htio biti dobra osoba, ipak sve jedno i dalje i vidio sam da zapravo sam izgubio. I da doista jedina osoba koja je mogla ispuniti tu prazninu i doista dati mi radost i pravi smisao za život, jedino bila osoba Isus Krist. Jedno poslijepodne, navečer, bio je to četvrtak, budući da sam običavao ići svugdje na svakim sastancima, biti prisutan, odlučio sam i rekao sam sebi dat ću život Isusu, jer jedino je On taj koji može promijeniti moj život. Bilo je to samo jedno večer kada smo se molili. I doista od tog trenutka kada sam se pokajao i svoju vjeru stavio na Isusa Krista, moj život se promijenio. Promijenio na taj način da sam shvatio prije svega ulogu zašto sada idem u crkvu, zašto uživam u tome dok slušam Božju riječ. A jednako tako sam uvidio i promjenu svojega srca, jednako tako svoju prepoznavanje da sam grešan, ali jednako tako koliko sada Isus meni vrijedi, znači, jednako tako da mi je oprošteno u njemu.
U svjetlu ove priče koje sam podijelio sa vama, drago mi je, budući da doista Bog i dalje mijenja moj život. I evo, danas upravo ovdje u Požegi služim kao pastor Baptističke crkve i zajedno sa svojim suprugom radimo i služimo u udrugi Fokus. I nadam se i vjerujem da će ova priča doista dotaknuti vaša srca, ohrabriti vas na vašem putu do Krista i da doista ga možete i vi jednako tako upoznati i susresti. Želim svima Božji blagoslov.